Dineta sebe ovdje, danas ćemo snimati kolekciju mojih sličica. Da, kao što vidite sličice. Na prvom mjestu Buffon. Na drugom mjestu Sergio Busquets. Na trećem mjestu Pjanić. Na trećem mjestu Toni Kroos. Na petom mjestu Granit Xhaka. Na šestom mjestu Hakan, evo što vidite ako ne veru, Hakan Calhanoglu. Ne znam jako je ovo ime, majke. Kaže ovo, vidite ga. Na sedmom mjestu Andre Rames. Na osmom mjestu Marco Verratti. Na devetom mjestu Luis Navas. Malo ljudi moji stanite, samo žedna. Stanite. Na devetom mjestu Emre Mor. Možete malo da stavimo što moram raditi. Na desetom mjestu Alex Sanchez. I na 11. Ne znam ja, je Messi! Ja sam zezno Messi. Kao što vidite, Messi. Evo, piše. Ja sam napad 74 valjda odmjena. Ili 47 odmjena, kao što vidite. Mislim, to je to što se tiče ovog videa. Ako ste, ostavite share, subscribe. I viđamo se u sljedećem klipajzu. Pojza!